Predloženi ste ove godine za utjecajnu nagradu EY i poduzetni godine. Koliko vam nagrada znači i očekujete li pobjedu? Pa ovo drugo, znači već, ja mislim da je već pobjeda biti u tom časnom i jednom zbilja respektabilnom društvu, u finalu, da je to već nagrada. I to odgovore na prvo pitanje. Toliko mi nagrada znači isključivo kao nekakav pokazatelj da idemo u dobrom smjeru. Ali to je nagrada cijelom timu, to je nagrada cijelom Erkešću imu, ne samo meni osobno. Tako da evo, počašen sam, ali kao dio tima, kao jedan od nas jednakih i evo, kažem, pobjede već što smo ovdje, da smo nominirani. No, kad sam počeo prije 7-8 godina, ja sam iz tog svijeta, ja sam iz svijeta tehnologije, ja sam iz svijeta financija. I tada su se dolaskom pametnih telefona, dolaskom znači brzih internet veza se mijenjali poslovni modeli od smještaja, od prijevoza, tako i financija. I vidjeli smo da recimo kako smo počeli, znači tržište slanja i primanja novca je bilo sporo, komplicirano i skupo. I vidjeli smo priliku da to promijenimo. I zato je tako i nastala počinje ideja za Erkešću aplikaciju, ali ideja, od ideje do realizacije treba puno stvari. I to smo radili, od 2014. godine do 2016. godine smo radili regulaciju, licenciranje i pustili prvu uslugu. Znači ideja je bila, ok, ajmo napraviti nešto bolje. Gledali smo i korisnika, korisnik je bitan. Ako možemo nešto olakšati, onda to ima smisla. Tako da smo to i napravili, vjerujem evo da nam ide dobro. Radit ćemo koji do sada. Svakim danom ćemo pokušati napraviti napredak. Imamo viziju gdje Erkešć ide, u kojem smjeru ide, koja je vizija, da bude najpopularnija aplikacija za plaćanje u Europi, a onda i dalje, i to radimo svakog dana. To je ekskluziva. Znači radit ćemo kao i do sada i vjerujemo da će naš ljudi isplatiti. To je ekskluziva.